Zamisli da si apsolutno zdrav. Ništa te ne boli, tijelo ti je u savršenoj formi. Imaš svog osobnog liječnika. Njegov glavni zadatak je održati tvoje zdravlje na najvišoj razini uz pomoć preventivne medicine. Svakodnevno provjerava sve pokazatelje tvojeg organizma i daje ti najbolje preporuke o prehrani, mikroelementima, tjelesnoj aktivnosti i odmoru. Zauvijek zaboravi na višak kilograma, glavobolje i prehlade. Pokazalo se da je tvoja kronična bolest ili genetska bolest lako izlječiva. Tvoj liječnik došao do revolucionarnog otkrića i sada ćeš se zauvijek osloboditi svoje bolesti i bit ćeš potpuno zdrav. Tvoj osobni liječnik je najbolji liječnik na svijetu, najobrazovaniji, načitaniji. Ima iskustvo svih liječnika svijeta, poznaje sve najnovije tehnologije, a u sebi nosi znanje medicine i svih tisućljeća. Postavlja točnu dijagnozu u 2 minute i nikad ne griješi. On je najbrižniji, najpažljiviji i obziran. Uvijek je u kontaktu s tobom, 24 sata, 7 dana u tjednu. A takav liječnik postoji za svakog čovjeka na svijetu i radi potpuno besplatno. Misliš da je ovo fantazija? Ne, ovo može biti stvarnost već danas. Jer tvoj liječnik bit će umjetna inteligencija koja će u prijelazu u kreativno društvo postati dostupna svakom čovjeku. Sažet će iskustva svih liječnika, klinika i medicinskih istraživačkih instituta u svijetu. Uključit će iskustvo liječenja 8 milijardi ljudi. Imaće pristup svim iskustvima u korištenju svih tretmana, svim indikacijama i kontraindikacijama. Znaće jedinstvene karakteristike tvojega tijela i pratiti tvoje stanje i testove online. Stoga će ti propisati najbolje metode liječenja za tvoj individualni slučaj na temelju svog ogromnog iskustva. Pogledajmo kako tvoj osobni liječnik može komunicirati sa svim najnovijim tehnologijama koje će ti omogućiti da uvijek ostaneš zdrav. Ove tehnologije već postoje i bit će ti besplatno dostupne već u prijelaznom razdoblju u kreativno društvo. Zaboravi na odlazak liječniku, zakazivanje termina, čekanje u redu. Nećeš morati ići u kliniku, sjediti u redovima i testirati se, budući da već postoje senzori koji ti omogućuju 24-satno online snimanje vitalnih znakova. Temperature, pH krvi, pulsa, krvnog tlaka, saturacije krvi, EKG. To bi mogao biti elastični biosenzor koji može pratiti različite krvne parametre, razine kisika, šećera, metabolita i imunoloških molekula u krvi, te otkriti bolest prije nego što se pojave simptomi. Takav biosenzor razvili su istraživači sa Pritzkerove škole molekularnog inženjerstva PMI na sveučilištu u Chicagu, a pametno ogledalo u tvojoj kupaonici moći će otkriti simptome bolesti u samo minuti čim pogledaš u njega. Softver ugrađen u zrcalo detektira tvoju razinu stresa. Plinski senzori uzimaju uzorke daha i određuju njegov sastav. 3D skeneri analiziraju oblik lica, a multispektralne kamere mogu procijeniti brzinu otkucaja srca, krvni tlak ili razinu hemoglobina. U to isto zrcalo može se montirati skener mrežnice razvijen na sveučilištu Leeds u Engleskoj, čime je moguće u samo minuti precizno identificirati preduvjete za srčani i moždani udar godinama prije nego što se dogodi. Tim, predvođen profesoricom Alisijom Rudnickaja sa sveučilišta St. George u Londonu, pripremio je Quartz algoritam za kvantitativnu analizu topologije i veličine krvnih žila mrežnice. Možda čak možemo pobijediti rak. Već danas tehnologija Electronic Nose u samo 20 minuta otkriva rak u ranim fazama s točnošću većom od 90%. Uređaj detektira hlapljive organske spojeve iz krvne plazme koje oslobađaju stanice raka. A pomoću testa urina moguće je dijagnosticirati rak mozga i leđne moždine sa 100%-tnom točnošću kada još nema simptoma. Japanski znanstvenici koriste testove urina za dijagnosticiranje raka čak i u slučajevima kada nema simptoma, bez obzira na veličinu tumora. Istraživanja su pokazala 100%-tnu točnost.
Najzločudniji rak, melanom, može se otkriti u ranoj fazi jednostavnim pogledom na fotografiju na telefonu. Pametni algoritam Skin Vision, temeljeni na umjetnoj inteligenciji, nakon pregleda fotografije signalizirat će ako nešto nije u redu s kožom. Najnovija dostignuća u području genetskog inženjeringa omogućavaju vraćanje vida slijepima, suočavanje s prethodno neizlječivim genetskim bolestima poput teške imunodeficijencije, hemofilije, leukemije i mnogih drugih. Panacea za sve bolesti više nije fantazija. Sada možete zaboraviti na karcinome, srčani udar, moždani udar, sve zarazne bolesti, artritis i još mnogo toga zahvaljujući univerzalnim nanorobotima. Zato što se ti liječnici mogu programirati da riješe bilo koji problem. Zamisli da imaš neku bolest i umjesto da otrčiš liječnicima da ti otkriju uzrok bolesti, samo popiješ čašu vode i eto ti doktora nanorobota kojeg nećeš ni osjetiti. Biće to kao da si odmah posjetio dijagnostičara, terapeuta i visoko kvalificiranog kirurga. Jer krećući se tijelom, nanoroboti ne samo da ćete bezbolno i točno dijagnosticirati, već ćete i tretirati i pronaći izvor upale, ali ga i eliminirati i potpuno obnoviti funkcije tvog organizma. Nanoroboti će ciljano dostavljati lijekove, uklanjati krvne ugruške i šivati rane. Oni su u stanju eliminirati bilo kakve infekcije, upale, stanica, raka. Neće biti potrebe za korištenjem antibiotika, antivirusnih lijekova, antimikotika, kemoterapije, većine lijekova. Inženjeri sa sveučilište Ohio State razvili su program Magic DNA koji već može stvoriti takve nanorobote. I to za nekoliko minuta. No sve te tehnologije mogu biti dostupne svakom čovjeku samo u kreativnom društvu i prijelaznom razdoblju ka njemu. Budući da su danas u potrošačkom formatu neisplative, uostalom zdrav pacijent ne plaća novac. Ako postaneš zdrav, medicinske i farmaceutske korporacije izgubit će svoje prihode. Stoga većina tih tehnologija nikad ne dođe do običnih ljudi. Zato je uvođenje umjetne inteligencije za dobrobit ljudi moguće samo ako se forma društva promijeni u kreativni. U kreativnom društvu ne postoji koncept skupog, postoji koncept vrijednosti života. Stoga će već u prijelaznom razdoblju najnaprednija medicina biti besplatna za svakog čovjeka. Ako stvarno cijeniš svoj život i svoje zdravlje, nemoj šutjeti. Podijeli informacije o projektu Kreativno društvo sa svim svojim prijateljima i poznanicima. Kreativno društvo ključ je zdravlja i dugovječnosti svih ljudi. I ovaj ključ je u našim rukama. Danas učini nešto da bi sutra bio zdrav.